Jose Boto dočekan je u Osijeku s velikim očekivanjima, barem javnosti i navijača, jer je osam godina radio u Benfiki kao šef skautske službe, a nakon toga je isti posao obavljao i u Šahtaru iz Donjecka i tamo odradio sjajne poslove kao skaut i doveo igrače koji su se kasnije prodali za milijunske iznose. Osijek mu se jako sviđa, ali upozorava kako ne treba srljati u poslu, treba prvo sve dobro proučiti u klubu, pa onda slagati ekipu. Croatia Hrvatska je poznata po tome kao i Portugal, mala zemlja koja stvara sjajne nogometaše i to mi je najvažnije. Kada su me pozvali da dođem i kada mi je predsjednik kazao ciljeve, shvatio sam da sam za taj posao, pogotovo kada sam vidio ovaj prekrasan stadion, kakav nema ni šahtar, dok Benfica ima nešto slično. Želim stvarati mlade igrače iz Osijeka i Hrvatske i da imam u tome slobodu, a Osijek to može jer ima sjajnu akademiju. Na konkretno pitanje hoće li biti zimskih pojačanja odmah sada kako bi momčad bila jača na proljeće i kada će navijači vidjeti rezultate njegovog rada, Boto je kazao: The winter market is the worst marketing. The... Zimski prilazni rok je najgori i svugdje, ne samo kod nas, ne želiš precijeniti igrača, previše ga platiti a na kraju da on ništa ne pokaže. Prvo moram vidjeti što imamo u klubu kod seniora pa i akademije od klinaca, pa ćemo onda reagirati po potrebi, a navijači prije svega trebaju očekivati naporan rad, biće grešaka jer to je nogomet. Boto je dodao kako će se pojačanja tražiti prije svega u Hrvatskoj, a onda će vidjeti tek kako bude potrebno koja zemlja bi bila adekvatna osjeku za dolazak novih igrača. Direktor Vladimir Čohar ističe kako je budžet za pojačanja osiguran i kako osjek ipak treba dovesti pokoje ime, ali ne zvučno, u svoje redove. U okvirima smo budžeta, jasno da se trebamo pojačati, jasno da se ekipa treba osvježiti, neke su se promjene već dogodile. Ono što je bitno, prelazni rok de facto još nije ni počeo. Gospodin Boto je jasno rekao, a s njim smo u kontaktu oko tih stvari već mjesec dana, da se ne treba previše srljat. U kontaktu je sa trenerom. E, naravno, i sami znate da se s nekim igračima pregovara. Nije nikakva tajna da je jedan od njih čokaj. E, sad će biti u, u, u Novigradu prilike da se svi zajedno još malo bolje upoznaju, iako sportski direktor i trener naravno zajedno s nama predlože još neka imena koja mogu na neki način kratkoročno pomoći Osijeku, sigurno da će se reagirati. Navijači ne trebaju dakle očekivati puno tijekom ovih kratkih priprema tek dolazak jednog veznog i jednog napadača. Momčad je krenula na put u Novigrad gdje će već sutra od 15.30 odigrati prvu prijateljsku utakmicu u Kopru protiv istoimenog slovenskog kluba.